se u medijskom prostoru prenose kao da su legitimne, ispravne i normalne. Pitanje pravnog temelja i ustavnosti. Izmišljena tema. Tema ne postoji. Vojna misija koja je osnovala Europska unija, čija je Hrvatska članica. Po istim člancima i zakona obrani i ustava ide u proceduru. Prethodnu suglasnost. Ko piše dopis? Ja sad vidim da je oporbenim strankama problem, jer im je tako Milanović napisao u njegovom priopćenju, ko njemu upućuje dopis. Pa onda vas molim, ali ja ću sad tražiti, Marko, stavit ćemo na web, sve moguće dopise koje su slali Krstićević, Banožić, Kotromanović, šta sad, koji su bili ministar obrane prije, Milanović u njegovim prethodnicima. Nema dopisa koje je slao predsjednik Vlade. Dakle, nonsens. Tema koja ne postoji. Sve te dopise u proceduri prethodne suglasnosti jedino i uvijek isključivo šalju ministri obrane. Jer takva praksa. Imate dokaze, imate ne presedane, nego ustaljenu praksu koja treba. Dakle, ekipa koja iz meni zaista zdravorazumski, nepoznato razlog, dakle, ne vidim što je SDP-u, što je socijaldemokratima, što je ovima možemo domovinskom pokretu i Mostu, što je problem? Hrvatska vlada je donosila nekoliko odluka o isporuci vojne pomoći Ukrajini u zadnjih 9 mjeseci, koje kad gledate volumen, značaj, krajnju liniju koristi daleko iznad misije koja će trajati 2 godine, dakle nije neka kratkoročna vježba na Slunju od 7 dana, koja obično ima neki šifriran vremen. Puno više smo već do sad dali nego što ćemo participirajući u misiji koju su donijele članice Europske unije koju konačno se endorsala Europsko vijeće. S time da ljudi sudjeluju naši, ako bude odluke, u zapovjednoj strukturi, da ode nešto instruktora u Njemačku ili u Poljsku, ili da dođe do 100 ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Ja ne vidim u substanci što od njih u biti neče. Što je problem? To su oni isti ljudi, samo trenutak, koji su prije mjesec dana bili ovdje na večeri, ovo isto je dvoje. Jako puno oporbeno će. Do jedan je tražio selfie sa Roslavom Stavljačom. Širokih osmijeha, tapšanja, iskazivanja potpore i solidarnosti, predsjednik Vrhovne rade koja je čelnik ukrajinskog parlamenta, gdje su u dogovoru s Hrvatskim saborom i naravno s nama došli da bi organizirali krimsku platformu i dali političku potporu čemu? Pa teritorijalnoj cjelovitosti Ukrajine. Pa nismo se ovdje našli zato što je neko došao u razgledavanje grada Zagreba. Ti isti oporbenjaci, ja s njima sjedio ovdje na večer. 2 sata. I sad im je, nakon toga im je Ruslan došao u sabor. Drža im je govor. Oni su se ustali, pljeskali, ovacije, slikali selfie, samo što suze nisu puštali. I sada prilika da dat potporu. I sad tvrde da je nešto neustavno. Ali samo malo. Nema te teme. Ta tema je nasluta. Ja kažem da nema, zato što je tako kako je upravo onako kako vam govorim. Jer tvrdimo da je procedura identična, kao što je bilo u svim ranijim slučajima. I tu je problem. Dakle, lovit se za nešto što je nekakav njima izmišljeno pravno pitanje, doslovno izmišljeno, bez jednog argumenta, da bi napravili što politički, što oni dobili. Koji je to hrvatski nacionalni interes? Koja je to, kako smo rekli, kakva je bila sebičnost, legitimna sebičnost, da mi 2022. kao članica Unije, NATO-a, sutra zahvaljujući nama, a ne njima, šengenskog prostora, zahvaljujući nama, a ne njima, europodručja, kažemo, joj, sorry, mi ne bi vama tu pomogli u misiji koja traje 2 godine, koja će sudjelovati niz članica da se oni obučavaju u Njemačkoj, Poljskoj, dominantno i eventualno, ako bude trebalo, u Hrvatskoj. Što to ti ljudi iz oporbe dobivaju ili gube? Koga mi tu zastupa? Čiji je to interes? To moramo raščistiti. Dakle, treba temeljno političko pitanje postaviti. Jeste li konzistentni, jeste li za podršku ili imate neku političku agendu koja nadilazi naše razumijevanje, da budu... Ko je tamo? Vi govorite jednu cijelu...